Ispričaj nam kako si smuvao svoju suprugu, to je pitanje broj 3. Pa na onu standardnu foru, ono, gdje si dirali te kom... I sebe sam upao. I mene. Završi. Znaš kao... Gdje si dirali te ko mala? To je to. Slatko i palen, to. Pa naravno. A kao ti ne bi palen. Pa bi, kako ne bi.